U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Onima koji ne vjeruju i odvraćaju od puta Allahovog, Allah će učiniti zaludnim djela njihova. A oni koji vjeruju i rade dobra djela i vjeruju u ono što se objavljuje Muhammedu, a to je istina od gospodara njihovog, Allah će im oprostiti zla djela njihova i popraviti stanje njihovo. To zato što oni koji ne vjeruju slijede neistinu, a što oni koji vjeruju slijede istinu od gospodara njihovog. Tako Allah navodi ljudima primjere njihove. Pa kad sretnete one koji ne vjeruju, tad udrite šije. Dok kad ih iznurite, tad ojačajte okov. Zatim ili dobročinstvo poslije i ili otkup dok rat ne položi terete svoje. To, a da Allah hoće, osvetio bi im se. Međutim, hoće da vas iskuša jedne drugima, a koji poginu na putu Allahovom, pa neće on poništiti djela njihova. Vodit će ih i popraviti stanje njihovo. I uvešće ih u džennet kojeg im je predstavio. O vi koji vjerujete, ako pomognete Allaha, pomoći će vas i osnažiti stope vaše. A oni koji ne vjeruju, pa propast njima, a učinit će zaludnim djela njihova. To zato što oni mrze ono što je objavio Allah, zato će on upropastiti djela njihova. Pa zašto ne putuju po zemlji pa vide kakav je bio kraj onih prije njih? Uništio ih je Allah, a nevjernicima će biti slično njima. To zato što je Allah zaštitnik onih koji vjeruju i što nevjernici nemaju zaštitnika za sebe. Uistinu, Allah će uvesti one koji vjeruju i radi dobra djela u bašći ispod kojih teku rijeke, a koji ne vjeruju, oni uživaju i jedu kao što životinje jedu, a vatra će biti boravište njihovo. A koliko je gradova koji su bili moćniji silom od tvog grada koji te je protjerao, uništili smo ih, tad oni nisu imali pomagača. Pa je li onaj koji je uz dokaz jasni od gospodara svog, kao onaj kojem je uljepšano zlodjelo njegovo, i koji slijede strasti svoje.
primjer dženeta koji je obećan bogobojaznima, u njemu rijeke od vode neustajale, i rijeke od mlijeka, neće se izmijeniti okus njegov, i rijeke od vina prijatnog pijačima, i rijeke od meda prečišćenog, i imat će oni u njemu raznovrsnog voća i oprost gospodara svog. Da li su oni kao onaj koji će biti vječno u vatri i biti napajan vrelom vodom, pa će kidati crijeva njihova? I od njih je ko te prisluškuje, dok, kad izađu od tebe, govore onima kojima je dato znanje. Šta to reče malo prije? Takvi su oni kojima je Allah zapečatio srca njihova, a slijede strasti svoje. A oni koji se upute, povećat će im uputu i daće im bogobojaznost njihovu. Počekuju li samo čas da im dođe iznenada, ta već su došli predznaci njegovi, pa kako će oni, kad im dođe, imati upozorenje svoje? Pa znaj da je samo On Bog, Allah, i traži oprost za grijeh svoj, i za vjernike i vjernice. Allah zna vaše mjesto kretanje i stanište vaše. I govore oni koji ne vjeruju, što se ne objavi sura, pa kad je objavljena sura presudna i pomenuta u njoj borba, vidio si one u srcima čijim je bolest, gledaju u tebe pogledom smrću onesviještenog, pa teško njima. Poslušnost i govor uljudan, pa kad je odlučena stvar, da su tad iskreni Allahu, sigurno bi bilo bolje za njih. Pa da li biste možda, ako biste zavladali, da napravite fesade na zemlji i pokidate srodstvo vaše? Takvi su oni koje je prokleo Allah, pa ih ogluhnuo i oslijepio vidove njihove. Pa zar neće razmišljati o Kur'anu ili su na srcima njihovim brave? Uistinu, oni koji su okrenuli leđa svoja, nakon što im bila jasna uputa, šejtan ih je zaveo i odužio im. To zato što oni kažu onima koji mrze šta je Allah objavio,
poslušat ćemo vas u nekoj stvari, a Allah zna tajne njihove. Pa kako će biti kad ih uzmu meleci, udarajući lica njihova i leđa njihova? To zato što su oni slijedili onog što srdi Allaha i mrzili zadovoljstvo njegovo, zato će uništiti djela njihova. Zar misle oni u srcima čijim je bolest, da Allah neće iznijeti zlobe njihove? A da hoćemo, zaista bismo ti dali da ih vidiš, pa bi ih sigurno prepoznao po znacima njihovim i sigurno bi ih prepoznao po tonu govora, a Allah zna djela vaša. I doista ćemo vas iskušavati dok ne spoznamo muđahide između vas i strpljive i provjerimo habere vaše. Uistinu, oni koji ne vjeruju i odvraćaju od puta Allahovog i suprotstavljaju se poslaniku nakon što im je postala jasna uputa, neće naškoditi Allahu nimalo, a upropastit će djela njihova. Ovi koji vjerujete, poslušajte Allaha i poslušajte poslanika i ne poništavajte djela vaša. Uistinu, oni koji ne vjeruju i odvraćaju od puta Allahovog, zatim umru, a oni budu nevjernici, pa Allah im neće oprostiti. Zato ne malaksajte i pozivajte miru, a ste vi nadmoćniji i Allah je s vama i neće vas oštetiti djelima vašim. Život dunija je samo igra i zabava i ako budete vjerovali i bojali se, daće vam nagrade vaše i neće vas pitati za imetke vaše. Ako bi vas pitao za njih, pa vas pritisnuo, škrtarili biste i iznio bi zlobe vaše. Eto, vi ste ti koji se pozivate da trošite na putu Allahovom, pa od vas je ko škrtari, a ko škrtari, pa zaista škrtari od duše svoje, a Allah je bogat, a vi ste fukare, a ako se odvratite, zamijenit će vas narodom drugačijim od vas. Potom neće biti primjeri vaši.